Dobro večer svima. Ja sam inače čovjek od ogromne treme i još od fakulteta mrzim držati javne govore, ali danas bi ga održala, pa kako god. Ako se vratim skoro 10 godina unazad, mama mi je govorila da se momci ne traže u diskoteci, nego u biblioteci. Ali ja sam Kristijana upoznala baš tamo. Odlučila sam ovako otvoriti priču da utješim sve mame koje misle da se kćer iz izlaska nikad neće vratiti sa budućim zetom. A nada će postati još veća kada vam kažem da je isti taj čovjek kojeg sam prvi put vidjela u VIP separeu, u petrolej zelenoj košulji, s vodkom u ruci i sa Popajem na džepu od raper hlača, moj današnji muž i prvi Hrvat koji je proputovao sve države svijeta. I znate šta? Moći ću njegovu knjigu kupiti u biblioteci. Ako ovo nije plot twist, onda ne znam kako da vas više uvjerim da nije loše izlaziti. Mama od istog mog Kikija mi je rekla da se rodio naopako, odnosno umjesto na glavu, na noge, pa sam ja zaključila da je on na put htio krenuti već tada, kada je imao 1 dan. Moj Kiki je, kako god okrenete, uvijek bio i ostao najposebniji čovjek kojeg sam ikad upoznala. Kroz život su mi stvari znale brzo dosaditi, pa sam očito u život prizvala čovjeka koji je sve samo nedosadno. A nepredvidljiv je i mala riječ. Kiki, ti si osoba koja me inspirira od prvog dana kada sam te upoznala. Tad sam još bila mlada i nisam uvijek do kraja shvaćala. Ali ono što danas znam je da bi te birala i u idućih 100 života i da nikad ne bi mijenjala ni jednu stepenicu ovog našeg zajedničkog putovanja, kao ni sve provalije u kojima smo se uspjeli dočekati na noge, a da ne padnemo na glavu i ne slomimo svaku koščicu. Nije uvijek bilo savršeno, ali uvijek smo bili tim. Naročito kad se trebalo boriti protiv cijelog svijeta i kad smo trebali jedno drugo pridržavati dok smo padali. Ti si čovjek koji me naučio da se snovi ne ostvaruju, nego da se grade i da se za njih treba boriti. Čovjek koji mi je pokazao svojim primjerom da postoje vizionari o kojima sam nekad čitala i da kada čovjek čvrsto vjeruje i svim srcem voli ono što radi, da je samo nebo granica. Ti si čovjek koji je pokazao da strah ne smije upravljati nama i uvijek si me gurnuo u te strahovi da mi pokažeš da sam iznad njih i da mogu više. Na počecima, kada si tek počeo objavljivati putovanja, divila sam se tvoje hrabrosti da nastaviš dalje, iako smo nailazila na podsmjehe, na neodobravanje. Na izjave, zar oni misle da se od putovanja jednog dana može pretvoriti posao? Jer u školi nas nažalost ne uče da se može živjeti i raditi sanjajući. Uče nas formulama iz fizike i matematike, ali ne uče nas da su formule ljubav, upornost, disciplina, trud, rad i vjera u sebe i da ne smijemo pasti kada ne iđemo na prvi podsmjeh. Ti si čovjek koji je sam sebi odlučio stvoriti prilike jer one nikoga ne čekaju i nikoga ne traže. Već sa 18 godina dokazao si da se 1 milijun može stvoriti sobe u Dubravi, a dokazao si snagu da se nosiš sa gubitkom novca i da ga ponovno stvaraš. Možda baš sve to jer ti fokus nikada nije bio na novcu, već na realizaciji vlastitih ideja i snova. Nikada nisi bio jedan od onih muževa koji nose doručak u krevet. Iako sam ti to ponekad zamjerala, sada shvaćam da si bio tu da inspiriraš ljude za neke veće stvari, jer sam toliko puta čula zbog Kikija smo napravili ovo, zbog Kikija smo otputovali, zbog Kikija smo prestali sanjati i odlučili djelovati. Zbog Kikija nam je bilo savršeno na putovanje. Pa hej, ti si ljudima trajno i zauvijek promijenio živote. Od Nore i Halime koji si iščupao iz Afganistana do još puno drugih stvari o kojima ne treba previše pričati. Ti si Kiki moj čovjek koji je sve u životu dokazao djelima, a upravo je to ono što je danas rijetkost. Nakon svega sam shvatila da ipak ne mogu biti tužna zbog doručka u krevetu. Tvoj život je tvoj vlastiti vlak koji vozi punom brzinom i ja sam morala naučiti da je najbolji način kako te voljeti pustiti te da letiš.
Jedva čekam vidjeti tvoju i našu novu eru, jer ono što znam je da tvoje putovanje uvijek iznova počinje, a ovo je veliki san malenog dječaka koji se upravo ostvario. Hvala.